innehu lekum aduvvun mubin. On vam je otvoreni neprijatelj. Ko je nas obavijestio da nam je šejtan otvoreni neprijatelj? Gospodara zaođa. I pored toga većina ljudi opet slijedi šta? Šejtanove stope. Ti si čovjek musliman, vjernik. Bojiš se Allaha koliko možeš. Držiš se propisa i vjere koliko možeš. I boli te kada vidiš oko tebe ljude da su nepokorni. I onda upozoriš jednog, dvojicu, trojicu i ništa ljude. Upozoriš, on se odmjerite, nasmije se. A možda ponekad dobiješ je tako verbalni šamar nekakav. I pa kako, zašto ljudi ne? Pa ljudi neće da prihvate od svoga gospodara. On vam je otvoreni neprijatelj. I opet ima ljudi koji ga slijede u smislu obožavanja. Obožavaju šeitana. Abedut šeatin ili abedut šeitan. A ovako što ga slijede, je li tako, ovaj, nesmotreno, pa većina ljudi je tako. Nisu prihvatili savjet gospodara svjetova Tebarake ve Teala, jer šeitanu je jedini cilj da zavede sina Ademog. On drugog cilja nema. A podajte koliko Allah uzvišeni prema njemu milosti. Kada je rekao, daj mi vremena. Ostavi me do sudnjeg dana. Allah mu uslišao do ovog njegovog. Ono što je, ostavi. Nesretnik. Da je mjesto toga kazao, gospodaru moj, oprosti mi za ono što sam uradio, kao što je Adem rekao, bilo bi drugačije. Međutim, on je zarekao se, neće čovjeka ostaviti dok mu je duša u tijelu. I zato čovjek ne treba biti nikada siguran od tog pakosnika.